Nekada su imali sve. Slavu, bogatstvo, obožavatelje i život o kojem su mnogi sanjali. No iza reflektora često se skrivala druga, mnogo mračnija stvarnost. Alkohol, koji je isprva bio tek dio proslava i druženja, s vremenom je postao njihov najveći neprijatelj. Uništio je karijere, obitelji, zdravlje i snove koje su godinama gradili. U ovom videu donosimo priče o 10 hrvatskih zvijezda koje su zbog pića izgubile gotovo sve. Zoran Radmilović bio je glumac čija se pojava na pozornici nije mogla usporediti ni s jednom drugom. Rođen je 1952. godine u Zaječaru, a prije nego što je pronašao svoj pravi poziv, studirao je pravo, arhitekturu i filologiju. Tek kada se posvetio glumi, postalo je jasno da je rođen za pozornicu. U ateljevu 2012 stvorio je neke od najpoznatijih uloga jugoslavenskog kazališta, posebno u predstavama Kralj Ibi i Radovan Treri. Publika ga je obožavala zbog improvizacija koje su svaku izvedbu pretvarale u potpuno novo iskustvo. No život iza zastora bio je mnogo složeniji od smijeha koji je izazivao pred punim dvoranama. Radmilović je pripadao generaciji umjetnika, čiji se život često odvijao između dugih proba, noćnih razgovora, zadimljenih kavana i velikog profesionalnog pritiska. Alkohol je bio prisutan u boemskom svijetu kojem je pripadao, ali bi bilo pretjerano tvrditi da je zbog pića izgubio karijeru ili sve što je imao. Naprotiv, do posljednjih godina ostao je jedan od najtraženijih i najcijenjenih glumaca u Jugoslaviji. Ipak, njegov intenzivan način života, stalni rad i zanemarivanje vlastitog zdravlja ostavili su posljedice. Čak i kada je bio teško bolestan, pokušavao se vratiti pozornici. Posljednju izvedbu Radovana Trey odigrao je uz velike napore, a publika tada nije u potpunosti znala koliko mu je zdravlje već bilo narušeno. Preminuo je 21. srpnja 1985. godine u dobi od samo 52 godine. Iza sebe je ostavio više od 100 filmskih i kazališnih ostvarenja. Njegova priča nije jednostavna priča o čovjeku kojeg je uništio alkohol, nego o genijalnom umjetniku koji je živio bez odmora, često ne štedeći ni svoje tijelo ni vlastitu snagu. Citeutor nas opet vasma Search, unetok rons pet vak Search snatched, Tomas Zdravković. Tomas Zdravković bio je jedan od najvoljenijih pjevača narodne glazbe na prostoru bivše Jugoslavije. Njegove pjesme poput Dotako sam dno života, Kafana je moja sudbina i Za Ljiljanu nisu bile samo veliki hitovi, već i odraz njegova vlastitog života. Publika ga je doživljavala kao čovjeka koji je svaku riječ otpjevao iz vlastitog iskustva. Iako je tijekom karijere prodao milijune ploča i punio koncertne dvorane diljem regije, njegov privatni život bio je obilježen stalnim usponima i padovima. Toma je godinama živio boemskim načinom života. Kafane su bile njegovo drugo doma, a alkohol je gotovo uvijek bio sastavni dio večeri koje su se često protezale do zore. S vremenom je takav način života počeo uzimati svoj danak. Velik dio zarađenog novca nestajao je jednako brzo kako je dolazio. A prijatelji su kasnije svjedočili da je rijetko razmišljao o budućnosti ili financijskoj sigurnosti. Bio je poznat po tome što je velikodušno pomagao drugima i lako trošio ono što je zaradio, zbog čega je više puta ostajao gotovo bez ičega. Unatoč brojnim životnim udarcima, nikada nije izgubio vezu s publikom. Svaki povratak na pozornicu dočekivan je ovacijama, a njegove pjesme postajale su još snažnije upravo zato što su održavale njegovu osobnu borbu. Ipak, godine provedene uz cigarete, neuredan život i čestu konzumaciju alkohola ostavile su ozbiljne posljedice na njegovo zdravlje. Uz to se godinama borio i s teškom bolešću, što je dodatno oslabilo njegov organizam. Tomas Zdravković preminuo je 30. rujna 1997. godine u 52 godini života. Iza sebe nije ostavio veliko bogatstvo, ali jest neizbrisiv trag u glazbi. Njegova priča pokazuje kako slava i talent nisu uvijek dovoljni da zaštite čovjeka od vlastitih slabosti. Alkohol možda nije bio jedini razlog njegovih životnih tragedija, ali je nedvojbeno postao dio začaranog kruga iz kojeg se nikada nije uspio potpuno izvući. 3. Predrag Živković, Tozovac. Predrag Živković Tozovac bio je jedan od najprepoznatljivijih pjevača narodne glazbe na prostoru bivše Jugoslavije. Njegov snažan glas, elegantna pojava i pjesme koje su spajale ljubav, tugu i boemski duh učinile su ga jednom od najvećih zvijezda svoje generacije. Publika ga je voljela desetljećima, a pjesme poput Jesen u mom sokaku, Oči jedne žene i Ti si me čekala ostale su dio kolektivnog sjećanja.
Iza uspješne karijere nalazio se život obilježen dugim putovanjima, noćnim nastupima, kafanama i stalnim pritiskom javnosti. Tozovac je pripadao generaciji izvođača za koje su alkohol, dim i razgovori do ranih jutarnjih sati bili gotovo sastavni dio profesionalnog života. Takvo okruženje nije uvijek značilo potpunu propast, ali je s vremenom moglo ozbiljno narušiti zdravlje i privatni mir. Za razliku od nekih svojih kolega, Tozovac nije ostao upamćen kao čovjek koji je zbog alkohola izgubio cijelu karijeru. Ipak, boemski način života nosio je cijenu. Godine provedene na putu, neredovit odmor, stres i česte noći uz piće postupno su iscrpljivali organizam. Istodobno njegova privatnost bila je ispunjena emocionalnim vezama, udaljavanjima i životom koji nije uvijek pružao sigurnost kakvu je njegova slava sugerirala. Unatoč svemu, ostao je aktivan gotovo do kraja života. Nastupao je, snimao i održavao snažnu vezu s publikom koja ga nikada nije zaboravila. Preminuo je 2021. godine, ostavivši iza sebe golemo glazbeno nasljeđe. Njegova priča nije priča o čovjeku kojem je alkohol oduzeo baš sve, nego o zvijezdi koja je desetljećima živjela u svijetu u kojem se granica između boemstva, usamljenosti i samouništenja lako mogla izgubiti. Oliver Dragojević. Oliver Dragojević bio je jedan od najvećih glazbenika koje je Hrvatska ikada imala. Njegov prepoznatljiv glas, skromnost i bezvremenske pjesme poput Cesarica, Moj lipi anđele, Tragu bez kraju i Galebi i ja učinili su ga legendom koju su voljele generacije. Iako je mogao živjeti životom svjetske zvijezde, Oliver je uvijek ostao vezan uz Split, Velu Luku i more, daleko od glamura koji je pratio njegovu slavu. No desetljeća provedena na koncertnim turnejama nosila su i svoju tamniju stranu. Nakon nastupa često su slijedila druženja koja su trajala do kasno u noć, uz vino, rakiju i glazbu. Oliver nikada nije skrivao da je volio popiti čašu vina s prijateljima, a upravo je takav način života bio sastavni dio dalmatinske glazbene scene. Tijekom godina počeo je otvoreno govoriti kako je morao promijeniti mnoge navike, jer je osjećao da mu zdravlje više ne dopušta isti tempo života. Za razliku od mnogih drugih umjetnika, Oliver nije dopustio da alkohol preuzme kontrolu nad njegovom karijerom. Ipak, život ispunjen neprospavanim noćima, iscrpljujućim putovanjima i dugogodišnjim boemskim navikama ostavio je trag na njegovu organizmu. Kako su godine prolazile, sve se više povlačio iz noćnog života i više vremena provodio s obitelji i na moru, gdje je pronalazio mir koji mu je tijekom karijere često nedostajao. Godine 2017. dijagnosticiran mu je rak pluća. Unatoč teškoj bolesti, nastavio je pokazivati nevjerojatnu snagu i dostojanstvo, a cijela Hrvatska pratila je njegovu borbu s velikim poštovanjem. Preminuo je 29. srpnja 2018. godine, ostavivši iza sebe glazbeno nasljeđe koje će trajati generacijama. Oliverova priča nije priča o čovjeku kojeg je alkohol uništio, nego o umjetniku koji je tijekom života shvatio koliko lako boemske navike mogu postati teret. Upravo zato posljednje godine proveo je nastojeći živjeti mirnije, svjestan da su zdravlje i obitelj vrijedniji od bilo koje proslave. 5. Ivica Vidović. Ivica Vidović bio je jedan od najcijenjenijih hrvatskih glumaca svoje generacije. Njegova smirenost pred kamerom, prepoznatljiv glas i nevjerojatna sposobnost da i najmanjom gestom prenese snažne emocije učinili su ga nezamjenjivim na filmu, televiziji i kazališnim daskama. Tijekom desetljeća ostvario je niz zapaženih uloga i surađivao s najuglednijim redateljima bivše Jugoslavije. Publika ga je doživljavala kao čovjeka koji je uvijek djelovao staloženo, no iza zatvorenih vrata vodio je mnogo težu životnu borbu. Kao i mnogi umjetnici njegova vremena, Ivica je živio pod stalnim pritiskom kazališnih premijera, snimanja i očekivanja publike. Alkohol je bio dio boemskog života koji je okruživao mnoge glumce, a s godinama je postajao sve prisutniji i u njegovoj svakodnevici. Bliski prijatelji kasnije su govorili da je znao tražiti mir u dugim večerima, ispunjenima razgovorima i pićem, pokušavajući pobjeći od umora i osobnih teškoća koje je rijetko dijelio s drugima. Unatoč svemu, Ivica nikada nije izgubio ljubav prema glumi. Čak i kada mu zdravlje više nije dopuštalo isti tempo rada, nastavljao je prihvaćati uloge i davati sve od sebe. Međutim, godine fizičkog iscrpljivanja, stres i nezdrave životne navike ostavili su posljedice koje je bilo sve teže ignorirati. Njegovo zdravstveno stanje postupno se pogoršavalo, a posljednje godine života proveo je daleko od medijske pozornosti, boreći se s bolešću u tišini.
preminuo je 2011. godine, ostavivši iza sebe bogatu umjetničku ostavštinu i brojne nezaboravne uloge. Njegova životna priča podsjetnik je da ni najveći talent ni poštovanje publike ne mogu u potpunosti zaštititi čovjeka od osobnih slabosti. Alkohol nije bio jedini uzrok njegovih životnih teškoća, ali je bio od boemskog načina života koji je dodatno otežao borbu s izazovima koje je nosio daleko od očiju javnosti. 6. Arsen Dedić. Arsen Dedić bio je jedan od najvećih kantautora, pjesnika i skladatelja koje je Hrvatska ikada imala. Njegove pjesme nisu bile samo glazba, već intimne ispovjedi, ispunjene emocijama, životnim iskustvom i filozofskim promišljanjima. Tijekom više od 4 desetljeća karijere napisao je stotine skladbi za sebe i druge izvođače, a svojim je radom obilježio čitavu jednu glazbenu epohu. Iako je pred publikom uvijek djelovao smireno, duhovito i samouvjereno, iza kulisa je živio život prepun pritiska, neprospavanih noći i neprekidnog stvaralačkog rada. Arsen je pripadao generaciji umjetnika koji su večernja druženja, kavane i čaša vina nakon nastupa bili gotovo svakodnevica. Nikada nije skrivao da voli takav način života, ali je s godinama postajao svjestan koliko takve navike mogu iscrpiti organizam. Brojni prijatelji opisivali su ga kao pravog boema, čovjeka koji je više volio razgovore o umjetnosti nego raskoš, ali i čovjeka koji je često zanemarivao vlastito zdravlje. Kako su godine prolazile, problemi sa srcem i drugim zdravstvenim tegobama postajali su sve ozbiljniji. Više je puta završavao u bolnici, podvrgnut je teškim operacijama, a liječnici su mu savjetovali da potpuno promijeni način života. Unatoč svemu, Arsen nije prestajao pisati, skladati i nastupati kada god mu je zdravlje to dopuštalo. Glazba je za njega bila način života, čak i onda kada je tijelo sve teže podnosilo napore. Preminuo je 17. kolovoza 2015. godine u Zagrebu u 77. godini života. Hrvatska je tada izgubila jednog od svojih najvećih umjetnika, čovjeka čije su pjesme nadživjele generacije. Njegova priča nije priča o potpunom padu zbog alkohola, već o umjetniku koji je desetljećima živio boemskim životom i tek je u poznim godinama shvatio koliko takve navike mogu ostaviti dubok trag na zdravlju. Njegovo nasljeđe ostaje neizbrisivo, a njegove pjesme i danas govore više od bilo koje biografije. 7. Bora Đorđević. Bora Đorđević bio je jedan od najkontroverznijih i najkarizmatičnijih rock glazbenika na prostoru bivše Jugoslavije. Kao osnivač i frontman grupe Riblja čorba, desetljećima je punio dvorane i stadione, a njegovi stihovi bili su poznati po britkom humoru, provokacijama i otvorenoj kritici društva. Na vrhuncu slave živio je život pravog rokera. Koncerti, beskrajna putovanja, noćni provodi i druženja nakon nastupa bili su njegova svakodnevica. Takav način života imao je svoju cijenu. Alkohol je godinama bio sastavni dio njegova imidža, a Bora nikada nije skrivao da voli popiti. U brojnim intervjuima govorio je o dugim noćima provedenima uz piće i prijatelje, smatrajući to dijelom rock kulture. Međutim, ono što je u početku izgledalo kao bezazleni boemski život, s vremenom je postalo navika koja je ostavila posljedice na njegovo zdravlje. Sve češće se govorilo o njegovom umoru, fizičkoj iscrpljenosti i problemima koje je bilo sve teže sakriti. Ipak, unatoč godinama provedenima u takvom ritmu, Bora nije odustajao od glazbe. Nastavljao je nastupati čak i kada mu zdravstveno stanje više nije dopuštalo isti intenzitet kao nekada. Publika je i dalje dolazila na njegove koncerte, svjesna da promatra jednog od posljednjih velikih rock pjesnika bivše Jugoslavije. No iza snažne pojave na pozornici nalazio se čovjek koji je godinama plaćao cijenu života bez odmora i umjerenosti. Posljednjih godina njegovo zdravlje vidljivo je oslabilo, a nastupi su postajali sve rjeđi. Preminuo je 2024. godine, ostavivši iza sebe golem glazbeni opus koji je obilježio nekoliko generacija. Njegova priča pokazuje kako alkohol možda može postati dio slike o buntovnom rockeru, ali dugoročno često ostavlja posljedice koje ni slava, ni talent, ni desetljeća uspjeha ne mogu izbrisati. 8. Šaban Šaulić. Šaban Šaulić bio je jedan od najcijenjenijih pjevača narodne glazbe na prostoru bivše Jugoslavije. Publika ga je s razlogom prozvala kraljem narodne glazbe, jer je tijekom više od 4 desetljeća karijere otpjevao bezbroj hitova koji se i danas slušaju diljem regije. Njegov glas, emocija i skromnost učinili su ga jednim od rijetkih izvođača čija je popularnost ostala jednako snažna kroz različite generacije.
i zablještavila pozornice. Međutim, nalazio se život ispunjen neprekidnim putovanjima, kasnim nastupima i ritmom koji je malo tko mogao izdržati. Šaban je veći dio života proveo nastupajući gotovo svake večeri. Nakon koncerata često su slijedila druženja s prijateljima, glazbenicima i domaćinima, gdje je alkohol bio gotovo neizostavan dio atmosfere. Nikada nije skrivao da je znao popiti čašu pića nakon nastupa, smatrajući to dijelom života estradnog umjetnika. No godine provedene u takvom tempu ostavljale su trag. Umor, nedostatak sna i stalni stres postupno su iscrpljivali organizam, a liječnici su mu više puta savjetovali da uspori i više brine o svom zdravlju. Unatoč tome, Šaban nije želio napustiti publiku. Nastavljao je nastupati gotovo do posljednjih dana života, uvjeren da je pozornica mjesto kojem pripada. Njegova predanost glazbi bila je jača od želje za odmorom, zbog čega je često zanemarivao vlastite potrebe. Iako alkohol nije bio razlog njegova tragičnog kraja, bio je dio boemskog načina života koji je pratio velik dio njegove karijere. Šaban Šaulić tragično je preminuo 17. veljače 2019. godine u prometnoj nesreći u Njemačkoj, vraćajući se s nastupa. Njegova smrt potresla je milijune obožavatelja. Ostao je zapamćen kao izniman umjetnik, čiji je život bio ispunjen glazbom, ali i brojnim odricanjima, koja su često ostajala skrivena iza osmijeha kojim je izlazio pred publiku. 9. Kemal Monteno. Kemal Monteno bio je jedan od najvoljenijih kantautora i pjevača na prostoru bivše Jugoslavije. Njegove pjesme poput Sarajevo, Ljubavi moja, Nije htjela i Jedne noći u decembru obilježile su živote milijuna ljudi. Njegov miran glas i iskrene emocije stvarali su osjećaj bliskosti, zbog čega je publika vjerovala da pjeva upravo o vlastitom životu. Iako je desetljećima uživao golemo poštovanje i uspjeh, iza pozornice vodio je neprestanu borbu s iscrpljujućim načinom života koji je pratio estradu. Tijekom karijere gotovo je neprekidno putovao između gradova bivše Jugoslavije i Europe. Večernji koncerti često su završavali dugim druženjima s prijateljima i kolegama, gdje su vino i žestoka pića bili dio atmosfere. Kemal nikada nije gradio imidž čovjeka koji živi razuzdano, ali je i sam priznavao koliko je teško desetljećima živjeti u ritmu bez dovoljno sna, odmora i pravilne brige o zdravlju. Takav način života postupno je ostavljao posljedice na njegov organizam. S godinama su zdravstveni problemi postajali sve ozbiljniji. Pretrpio je više srčanih komplikacija, nekoliko operacija i transplantaciju bubrega. Unatoč svemu, nije odustajao od glazbe. Čim bi se osjećao bolje, vraćao se publici, uvjeren da je upravo pjesma ono što mu daje snagu za nastavak borbe. Njegova upornost izazivala je divljenje kolega i obožavatelja, ali je bilo očito da organizam više ne može podnijeti tempo kojim je živio desetljećima. Kemal Monteno preminuo je 21. siječnja 2015. godine u Zagrebu. Njegov odlazak rastužio je cijelu regiju, a njegove pjesme nastavile su živjeti kao simbol ljubavi, nostalgije i Sarajeva koje je toliko volio. Njegova životna priča pokazuje da slava ne štiti čovjeka od posljedica dugogodišnjeg iscrpljivanja. Alkohol nije bio jedini uzrok njegovih zdravstvenih problema, ali je bio dio boemskog svijeta kojem je pripadao gotovo cijeli svoj život. 10. Jay Ramadanowski. Jay Ramadanowski bio je jedan od najprepoznatljivih pjevača narodne i pop-folk glazbe na prostoru bivše Jugoslavije. Odrastao je u beogradskoj četvrti Dorćol, u skromnim uvjetima koji su ga obilježili za cijeli život. Put od dječaka s ulice do jedne od najvećih glazbenih zvijezda regije bio je ispunjen brojnim preprekama, ali i nevjerojatnom upornošću. Hitovi poput Nedjelja, Sunce ljubavi i Upalite za mnom sveće donijeli su mu golemu popularnost, a njegov prepoznatljivi glas i emotivne interpretacije osvojili su milijune ljudi. No, slava nije izbrisala njegove stare navike. Jay je često otvoreno govorio da nikada nije želio glumiti savršen život. Kafane su ostale njegovo omiljeno mjesto okupljanja, a alkohol je godinama bio sastavni dio njegove svakodnevice. Brojni prijatelji svjedočili su kako je znao provoditi cijele noći u društvu, često zanemarujući odmor i vlastito zdravlje. Iako je publika u njemu vidjela vedrog zabavljača, iza osmijeha se skrivao čovjek koji se teško nosio s pritiscima slave i osobnim problemima. S vremenom su posljedice takvog načina života postale sve vidljivije. Borio se s kroničnim zdravstvenim tegobama, problemima sa srcem i disanjem, a liječnici su mu više puta preporučili da potpuno promijeni životne navike. Jay je povremeno pokušavao usporiti,
ali se uvijek vraćao istom ritmu koji ga je pratio desetljećima. Unatoč svemu, nije prestajao pjevati niti se udaljiti od publike koja ga je voljela upravo zbog njegove iskrenosti i jednostavnosti. Preminuo je 6. prosinca 2020. godine od posljedica srčanih problema. Njegov odlazak izazvao je veliku tugu diljem regije. Jay Ramadan ostao je simbol čovjeka koji je iz siromaštva dosegao vrh estrade, ali je istodobno cijeli život vodio tešku borbu s navikama koje nikada nije uspio potpuno ostaviti iza sebe. Njegova priča podsjeća da ni slava ni uspjeh ne mogu nadjačati i posljedice života bez granica.